reću nešto što je meni dobrim dijelom pomoglo da promijenim svoj život. Kod nas, to je dio našeg mentaliteta. Kada treba nešto raditi, mi tražimo izgovor. Onaj ko želi istinski nešto da uradi, on traži načina kako da to uradi, a ne izgovor. Ne može na jedan način, može na drugi način, može na treći, na peti i tako dalje, ali ne odustajati od onoga što želimo da uradimo. Dakle, tražimo načine kako nešto uraditi, a ne izgovore. Izgovori su bolest, a zapravo ovo je ozdravljivanje nas i naravno ozdravljivanje našega života. I drugo, jako je važna volja. Imate naroda kod kojih je ubijana volja. Imate pojedinaca kod kojih je ubijana volja. Imate pojedinaca koji uopšte nisu svjesni šta je volja. Trebamo da znamo da je volja nešto što je zapravo u osnovi uspija ljudi. Jedan veliki mislilac je rekao, velikim ili malim čovjeka čini volja njegova. Volja čini mnogo. I za kraj da preporučim, pogotovo mladima, jednu knjigu od jednog čovjeka kojeg mi ga se uvijek drago sjetiti. To je knjiga Snagom vjere do savršenstva duše od Munira Gavran Kapitanovića. To je čovjek koji je 30 godina u postelji bio, ali čovjek koji ima nevjerojatnu energiju i koji je napisao jednu od najljepših knjiga koja obiluje savjetima za mlade. Dakle, on nikada nije, bez obzira što je bio dakle, doslovno u postelji, on je bio gotovo, da kažemo, bojim se da ga neću uvrijediti, on je davno umro, gomila kostiju, ali imao nevjerojatnu volju i radio je mnogo više sa mladim ljudima nego možda desetine drugih ljudi koji su bili potpuno u dobrom zdravstvenom stanju. Dakle, knjiga Snagom vjere do savršenstva duše od Munira Gavran Kapitanovića kao literatura da nas podigne i da nam u nekom smislu možda otvori neke nove perspektive i da nam razbudi nadu.